jer nekad život nije fair. Nije fair. A sve će biti okej. Sve će biti okej. Nekad nije bajka, ali tada sam jaka i mogu pobjediti sve. Biti zdrava svakog dana, to je to što želim ja. Draga, moram ti reći nešto važno. Rak dojke može se dogoditi svakome, ali može se izliječiti ako se otkrije na vrijeme. Zato brini o sebi, misli na sebe i ponekad sebe stavi na prvo mjesto. Voli se, pregledaj se i budi zdrava.